Ime i prezime? Nejca Ruprehta. Koliko imaš godina? 26. Što si po horoskopu? Ovan. Ime prve ljubavi? Nemam. Najdraži crtić? Kids next door. A što si htio biti kad odrasteš? Možda neki youtuber. Najbolji prijatelj iz djetinjstva? Elvis. Imaš li neku poruku za njega? Nemam ništa posebno. Najdraža društvena igra? Uno. S koliko godina si se prvi put poljubio? Ne znam, 12. Najdraže jelo? Neki dobar burger. Najdraža boja? Plava. Najbolji predmet u školi? Šport. Najdraža lektira? Nemam. Najdraža društvena mreža? TikTok. Najdraži suparnik? Kilian Chop. Najdraži borac? GSP. Omiljeni glazbeni žanr? Trap. Najdraži film? Harry Potter. Koja je tvoja najbolja osobina? Smirenost. Na što si najslabiji? Možda emocije. Omiljena životinja? Pas. Tko je tvoj idol? LeBron James. Najdraži grad? Amsterdam. Imaš li braću ili sestre? Imam brata.